Ma koliko bio sportski nekonkurentan za naslov prvaka Hrvatske, ma koliko god financijski loše stajao, ma koliko god ne uspijevao svoje najbolje igrače prodati za ozbiljne novce, čim se približite Poljudu osjetite tu snagu, moć Hajduka, čija povijest, ako ništa drugo, još uvijek poput remorkera vuče i drži taj klub na koliko toliko snažnim osovinama. U tjednu kada splitski bili slave 105 godina nogometne priče, posjetili smo Hajduk, točnije predsjednika Marina Brbića, koji je više stavio autograma na sponzorske ugovore u posljednjih nekoliko dana negoli u prethodnih 5-6 godina. Želimo da oni budu naravno za klub što izdašniji, ali mi smo ipak s prvim čovjekom kluba o samom terenu pričali. Otišli su ponajbolji Milović, Caktaš, Balić, to su ponude koje se ne odbijaju. Kalinić nije imao onu dozu sreće s radnom dozvolom u Engleskoj. Uglavnom, kakav je sada strateški plan kluba? Ima li ga se? Naš plan je što dulje istrajati u trci za naslov prvaka. Mene su i pogrešno interpretirali, ja sam više puta izjavio, to ću sad ponoviti, da mi želimo titulu prvaka. I to je naše legitimno pravo, želja je nešto što nam niko ne može zabraniti, a učinit ćemo sve da do nje i dođemo. Kup je tu također, dakle ušli smo među četiri momčadi u kupu i tu je zapravo su potrebne još dvije utakmice u polufinalu, jedna u finalu i to nije tako daleko. Prema tome mi se nadamo da možemo osvojiti oba ta trofeja, ali neće biti tragedija ako se to i ne dogodi. Mi smo u procesu stvaranja kako momčadi, tako i stabilizacije i konsolidacije kluba. I mislimo da klub ide jako dobrim putem i baš smo, evo, nekako mogu reći zadovoljni. Dinamo i Rijeka dominiraju. Postoji li zavis na Poljudu? Ne, zašto bi mi zavidili Rijeci ili Dinamo? Oni trebaju zaviditi nama. Mi imamo 17.000 članova, mi imamo masu sponzora iza nas i zaista radimo dobro i sportski rezultati će doći. Uostalom, nema ni Rijeka neke sportske rezultate. Hajduk puni i ruši rekorde po broju članstva. Osjeća li Brbić pritisak od tog istog članstva u svezi trofeja? Pa u Hajduku se uvijek očekuje i traži trofej. Hajduk je klub bogate povijesti i prepun trofeja, prema tome naša je želja naravno da nastavimo tim putem i da trofeji počnu stizati. U proteklom tjednu Hajduk je prijavio sportskoj inspekciji tijela Hrvatskog nogometnog saveza. Očito je da gospoda u Hrvatskom nogometnom savezu ne poštuju pozitivne zakone ove zemlje. Dakle, to je zakon koji je usvojio Hrvatski sabor i jednostavno nitko ne može kazati meni se taj zakon ne sviđa, ja ga neću primjenjivati. Po toj logici bi mogli reći i neću platiti porez. Ja očekujem da će institucije te države raditi svoj posao i da će se gospoda u Hrvatskom nogometnom savezu, a naravno i svim županijskim nogometnim savezima, na koncu morati odlučiti primjenjivati taj zakon. Dobro, predsjedniče, što konkretno Hajduk hoće? U javnosti se stvorila slika da jedni od Splićani stalno nešto imaju protiv, stalno nešto galame. Marin Brbić je jasan. Prva stvar je, po nama možda je najvažnija, financijska transparentnost kako saveza, tako i svih nogometnih klubova. Mislim da bi javnost trebala znati, svi oni koji su uključeni u hrvatski nogomet trebali bi znati na što se i kako se taj novac troši. Druga stvar koja je jako bitna za nas je pitanje izbora skupštinara, odnosno svih tijela saveza, kako saveza, tako i županijskih skupština. Dakle, to bi bio jedan sasvim drugačiji princip gdje klubove po svom značaju i zapravo po rangu natjecanja dobivaju više prava u glasovanjima, u biranjima svih tijela saveza, nego što to imaju klubovi koji se natječu u nižim rangovima natjecanja. I treća stvar koja se događa u ovom zakonu, a koju su mediji, mislim, potpuno krivo interpretirali, kao zovu je takozvani Lex Mamić. Mislim da je prvo to nonsens jer ne možemo govoriti o Lexu Mamić jer se ovdje u svakom slučaju nikako ne može dogoditi da se stvari događaju retroaktivno. Dakle, događat će se tek kad zakon stupi na snagu, a stupio, dakle sve ono što se dogodi sada, a to je da osoba koja je prekršajno kažnjena u sportu, u zakonu oko sporta i zakonu o sprečavanju nereda na sportskim natjecanjima, ne bi mogla obnašati dužnosti u sportu u sljedeće 3 godine. Prema samom tom tumačenju, mislim kako bi tu sportska inspekcija imala sada jedan jako dobar instrument, jer sama činjenica da se ne poštuje zakon Republike Hrvatske, odnosno da se ne provodi izmjene i dopune zakona o sportu, će donijeti situaciju da su tu odgovorne osobe koje prekršajno odgovaraju. Prema tome, oni mogu tu biti prekršajno kažnjeni i po samom slovu tog zakona njima se može zabraniti 3 godine rada u sportu. Ipak, u povijesti se i Splićanima znalo, kažemo tako, progledat kroz prste. Sjećamo se slučaja sa Šibenikom, pa i onda posljednja krizna financijska situacija kada je Hajduku prijetio stečaj, možda i gašenje. Netko nedobronamjeran za Hajduk reći će dvostruka mjerila vrijede i kada je Hajduk u pitanju. Dobro, mislim da to je miješanje kruški i jabuka. To jednostavno, dugo je svjedoci smo kako je bilo kod Dinama kada
sjećate se koja je to bila godina, treća, četvrta. Treća, četvrta. Prema tome, mislim da je to, Hajduku nisu oprošteni dugovi, Hajduku je jednostavno pretvoreno to u temeljni kapital i dakle, institucija kojima je Hajduk dužan postali su vlasnici kluba. Zanimljava nas je ipak što Marin Brbić misli o demisioniranju Zdravka Mamića s funkcije u Dinamu. Hajduka apsolutno nije briga tko će biti izvršni dopredsjednik ili koja mu je funkcija već u Dinamu. Mm-hmm. To je problem Dinama i Dinamo se mora sam nositi s tim problemom. Nas je briga što će se događati u Hrvatskom nogometnom savezu, krovnoj instituciji koja se skrbi i brine za ravnopravnost natjecanja i jednakost svih sudionika u tom natjecanju. Nažalost, danas to nije tako i jednostavno bi htjeli da se to promijeni. U posljednjoj emisiji naš gost bio je novi disciplinski sudac HNS-a Saša Pavličić, najavljujući zaokret u odnosima i poštivanju i jednak pravičan pristup svim 22 kluba prve i druge lige. Pa mene to jako veseli da on rekao, u pravilu svakomu dajemo carte blanche da kad počne raditi, dakle imamo puno povjerenja gospodina Pavlića, ja njega osobno poznajem, do sada su moja iskustva s njim jako dobra i ja vjerujem da će on, iako on osvjedočeni navijač Dinama, što on ne krije. Dakle, ja vjerujem da će on svoj posao raditi prije svega pravedno. Evo, to bi bila nekakva njegova zadaća, ne kao što je njegov prethodnik. Vjerujem da će gospodin Pavličić puno bolje raditi taj posao. Nadam se. I za kraj, naravno, poziv predsjedniku Hajduka da dođe u emisiju. Sigurno bi telefoni gorjeli, doslovno eksplodirali od poziva. Ali znate onu pjesmu i strofu, nedjelja, prokleta nedjelja, za dolazak u emisiju, jel da? A ja bi došao, ali vi mene uvijek zovete u nevrijeme. Mi nakon utakmice idemo kući, a vi imate emisiju, pomaknite mi emisiju na subotu. Što bi rekao Laco Petrović, idealna emisija za gledat, teška za doći. Je. Hvala lijepa. Živjeli.